Pozdrav, ja sam novi inspektor Antonio. Danas na pregledu imamo BMW serije X1 iz 2019. godine sa 2.0 dizelskim motorom i pređenih 166.000 km. Bitnije opreme izdvojio bi svjetla za maglu te parking senzore prednje. Vozilo dolazi na aluminijskim naplacima. Remarijski bez oštećenja. Jako dobro očuvano vozilo. Imamo stražnje parking senzore te stražnju parking kameru. Vozilo bez limarijskih oštećenja. Vozilo smo provjerili uređajem za mjerenje debljine laka. Sada ćemo kazati unutrašnjost vozila. Uredno stanje. Vozačevo sjedalo podesio po visini. Kožni multifunkcionalni volan sa tempomatom. Vozilo smo provjerili dijagnostički. Sada ćemo ponuditi vozilo na kontrolnoj ploči, ne svjetla nikakve greškice. Tu nam je automatski klima uređaj sa grijanjem sjedalima. Nama se nalazi navigacija sa multimedijom na dodir. Rekurs kamera radi. Sve u redu. Stražni dio vozila pođe uredno. Priključi iza punjači za mobitel, središnji naslon za ruku sa cup holderima. Okay. Vrata prtljažnika, električno otvaranje i zatvaranje. Ovo je sve uredno. Vozilo dolazi sa kitom za krpanje guma. I još jednom malo u krug vozila. Vozilo je dostupno na Neastar platformi. Vozilo možete rezervirati putem Neastar aplikacije. Moguće financiranje preko leasinga. I vozilo dolazi u 6-mjesečno Neastar jamstvo. Pozdrav!